Слабо, слабо. Poštovani gledatelji, želim da vidite malo kako izgleda ovo snimanje ukopanih podruma i tajnih tunela. Evo, često se probijamo kroz rastinje, vegetacija je dosta velika i onda se trebamo ulaziti, spuštati u ove podrume koji su se već počeli zatrpavati zbog erozije tla, pada kiša i evo možete ovdje vidjeti kako već je vrlo malo ostalo od ulaza u ovaj jedan podrum. Sada se trenutno nalazimo kod sela Sotina u jednom sutuku. Evo, ako sve dobro vidite. I ovdje istražujemo jedan podrum. Pa evo, otprilike da vidite kako to izgleda. Ovo je nešto kao ukopani, navodno, vinski podrum koji je visine negdje oko 3,5 metra, možda čak i 4, s obzirom da je čitav ovaj ovdje dio, zapravo, pogledajte, zbog erozije tla zatrpan barem nekih 1 metar i širina je, znači, negdje oko 3,5 metra ovoga podruma. I evo, otprilike ovako izgleda jedan od tih podruma koje istražujemo. Ovdje obitavaju šišmiši, koje kakve dlakave zvijeri, ima puno kostiju po podu. To je većinom od manjih životinja, ptica, fazana, nešto što su te životinje dovlačile. I evo, ukratko toliko. Puno vas pozdravlja iz jednog od podruma, vaš prijatelj Damir Plavšić.